Lijep pozdrav. Danas radimo onaj jastuk za oko vrata koji služi tokom putovanja. Ja sam napravila sebi ovaj kroj i on ovako izgleda. Znači, dužina je, ovo je za djecu, dužina je 12 cm, sve okolo je 12 cm, dole zaoblite. Ovdje nekih 15 cm dužine, krenete negdje oko 2 cm na 2,7 i ovdje sam obilježila ja sama sebi, tu ću staviti, dotle će mi ići kapa. Znači na ovo sve ću prišiti kapuljaču nekapu. Gore je otvor u prelomu platna i ja sam već jedan dio isjekla. Ovako izgleda. I tako ću, znači, još jednom u prelomu platna isjeći taj dio. Napravite sebi prvo taj šnit, to je skroj. I onda dva puta isjećete u prelomu platna. Stavite iglice, oni se većinom pune sa onim kuglicama, stiropornim, ako nema onda može normalno i sa onom vatom ili silikonskim kuglicama, onim vatenim kuglicama, znači ko šta ima s time puni. I sad ću. Znači naprijed isto tako ovdje možete napraviti sa onom sa drikerom da se zatvori, a i možete, ko što ću ja, staviti i to i kapuljaču. Znači ja ću staviti i jedno i drugo, to sam nedavno vidjela kod jednog gdje radim, pa rekao da snimim i to, jer baš kad je u autu ili kad ste u avionu, ono se pomjera, spada, a ovako zbog kapuljače i zbog ovog naprijed što će se zakopčavati, manja je mogućnost da će se pomjerati. Pa, evo, ja ću da isprobam. Nisam našla nigdje video da može preko toga, da mogu da vidim kako to ide, pa znači vježbamo sami. Sad imamo dva komada. Pošto smo rekli da ćemo, znači, stavljati kapuljaču, to će onda ići, je prvo ovo lice ide gore, pa ćemo ovdje ubaciti kapuljaču, pa ćemo onda staviti opet ovo na lice. Znači kapuljača mora doći između ta dva dijela. Sad idem prvo naći neki šnit, to je kroj za kapuljaču, za djecu, da vam je probam i nacrtat, ocrtat, pa ćemo onda nastaviti dalje. Ovako, ja sam pronašla jedan šnit, to je kroj za kapu, ništa specijalno, znači odavdje je spuštenost 2 cm, 28 je dužina. Vi možete i manju raditi, možete istu. Ja sam našla jedan komad platna od jedne majice što sam sjekla. Tako da ovdje neću raditi polukružno, nego ću raditi pravo. Jer ovdje već imam da mogu provući špagu za vezanje. Pošto je ovdje podvrtano već. Znači stavit ću ovako.
i ocrtat. Neću dodavati ništa ni za spajanje, pošto je, ne treba da je kapa velika i komotna, jer treba da drži taj jastuk u stvari. Ovako. I ovako to izgleda. Znači to vam je otprilike šnit kroj gore 18,5, po sredini 21, 20, 18, ovdje znači spuštenost 2 cm, 28, a sve skupa i ovdje 28,5. Znači ništa ekstra. I sad ovo trebamo, znači prvo lice na lice. I spojit kapu. Ja ću na overlock, ljepše izgleda, vi možete i cikcakom, jer ovo se svejedno ne osipa platno. Ali to ljepše cikcak. Ili možete je iznutra obraditi trakom. Da se ne vidi šav unutra. Ovako, ja ću sada spojim ovaj ovdje dio na overlock mašinu. Ovako, što mi se desilo, kapa je bila prevelika, pa sam je malo smanjila. U mene je sad promjer kape ovako, ovdje 16,5, na najširem dijelu 19,5. 19 i dužina kape 25,5. I znači ovdje, pošto ću ovo spojiti, više neće biti tunel, zato sam odlučila da mjesto špage ubacim ovdje u obe strane prije nego što je sastavim. Provuću gumu, preštrijepat ovdje, razvući, proštrijepat ovdje, tako da će kapa dobiti na obliku. I tako ću i jednu i drugu stranu uvući gumu i prošiti. I tek onda kad uvućem gumu i prošijem, onda ću sastaviti kapu pa ubaciti ovdje između ovoga. Eto tako malo, morali smo malo promijeniti, pošto sam vidjela da to ne ide baš tako kako sam ja jednostavno zamislila. Znači, provućemo ovdje gumu. U mene je guma. I znači prošit ćemo. I ja ću sad to da napravim na jednu i na drugu stranu i odmah ću i da spojim kapu. Pa ćemo je onda ubaciti ovdje između. Ja sam znači prošila gumu ovdje u kapu. Ovo sam gore fiksirala, ovaj šav. Znači prošla još jednom, znači gumu sam fiksirala, prošla i sad kapu sastavila na ovaj donji dio. U mene je znači ovo od pamučnog platna koje se ne rasteže, a ovo je od rastezljivog. Vi možete staviti oba dvoje od rastezljivog, možda će vam biti bolje. I ja sam nabrala još dva komada 7 puta. 7 dužine puta 5 širine i to ću staviti ovdje unutra, znači ovdje gdje završava ova kapa. Tu ću staviti pored odmah i ovaj dio, šav ću krenuti unutra,
Znači ovdje ću staviti to i poslije ću na ovo staviti driker da se može zakopčavati. Ja ću prvo prošiti sve na jednom dijelu, pošto sada stavim ovaj odozgo, bit će teže prošivati, zato ću prvo jedan dio, pa ću onda drugi dio. Znači onda ću ovako morati malo izvrnuti kapu, prvo prošiti jednom, pa onda staviti opet ovaj lice na ovo i prošiti tako ovo sve isto i drugi put. I ovdje ću znači na drugu stranu isto tako staviti šav unutra i ovaj dio ovdje. Sad idemo spajati. Znači samo ovdje blizu šava prošite jednom, pošto moramo još jednom i onda tek možete malo šire. A ako ste sigurni da možete, možete odmah staviti ovaj dio. Gledajte ovdje, krenite uvijek od sredine, ja sam sredinu ocrtala. Krenite od sredine, pa možete jednu stranu, pa možete onda drugu stranu. Sve odjednom, znači kako vam je lakše. Kad budete ovu prošivali, znači onda idete sve u krug. I ovdje na vrhu, ko što sam vam na šnitu pokazala, na vrhu ostavite nekih 10 cm. I onda ćemo kroz to okrenuti na lice. Znači to bi bilo sve ovako. Ovdje ostavite 10 cm i onda ćemo izvući na ovu stranu. I ja idem da sastavim jedan i drugi dio i da ostavim prostor kuda ću izvući. Opet ja i moji neuspjeli videi. Znači da vam skoro snimim sve i onda vidim da uopšte nije snimalo, nažalost dešava se. Ovako, ja sam završila ovaj dio i odlučila sam se da mi ovo bude navlaka. Samim tim vam treba gore rajsvešlos ili stavite drikere, da možete navlačiti i otvarati taj dio. Ja ću staviti ovdje driker. I stavit ću ovdje jedno 3-4 komada ovako da bi mogla ovaj jastuk unutra uvući, to jest da mi ovo bude navlaka. Ko što vidite, ja sam završila, još treba ispeglati i postaviti ovdje drikere. Gdje budem stavila drikere, ja ću još malo ojačati sa flizelinom da ne bi pucalo. A ako vam ovo bude originalni, znači takav kakav jest, ostavite, kao što sam vam rekla, 10 cm, napunite i zatvorite na mašinu ili ručno. To je jednostavnije. Ako ćete tako raditi i kao što vidite, izgleda dobro, samo još raspeglati, napuniti i jastuk bi bio završen. Ako ćete raditi sa ovim unutrašnjim, da ovo možete skidati prat, sve isto uradite. Ovdje, znači unutra sve morate isjeckat da bi se to ljepše posložilo. Znači sve unutra isjeckate na ovim dijelovima, napravite one recke, napunite silikonskim kuglama, ne silikonskim nego stiroporskim kuglama. I onda zatvorite i imate jastuk takav kakav je, a ovo vam bude navlaka da možete skidati prat, pošto djeca se normalno i više prljaju, zato sam se odlučila na tu varijantu. Napunite, zatvorite, jastuk je gotov. Dva puta vam treba za ovu prelomu platna, ovo je prelom platna, i dva puta vam treba za ovo. Kao što sam vam rekla, kapu sam smanjila. Ona ovako izgleda u mene ravna, ja sam koristila od stare majice koju sam sjekla, tako da sam imala taj šlauf odmah za gumu, tako da je tu godinu korisnim. I ovo je za neku veličinu, ja mislim da 4-5 godina može biti sigurno, po svemu sudeći koliko sam, hajmo reći, ja razumijem u te mjere. Jer je to samo za oko vrata i za spavanje. Ja ću ovo da napunim. Ja nemam te stiroporne kuglice, ali ću da stavim vatu, da zatvorim i ovdje ću znači da proširim da bi stavila te drikere,
da bi mogla uvući jastuk unutra. I kad to sve napravim jedno i drugo, još ću vam, a prije toga ću naravno prvo sve ispeglati. Kad ispeglam, napunim, zatvorim, uvučim, onda ću vam snimiti još gotov proizvod, pa da vidite kako to izgleda. Evo, ja sam napunila ovaj i vidite kako izgleda. I ovdje sam prošla na mašinu i sad ćemo onaj drugi navlaku da navučemo na ovo i da stavimo drikera. Ovako, gotovo. Ja sam navukla, evo samo da vidite kako to otprilike izgleda, znači gore je kapuljača i ovaj jastuk je za oko vrata, ja sam stavila ovdje i driker, tako da kad se obuče to se više ne pomjera da možete mirno spavati. Unutra sam uvukla onaj jastuk, okolo sam zašila, nisam imala volje stavljati drikere, pa nek ostane ovako, a možda ako bude ko naruči, onda ću rad sve po PS. Uglavnom sad je tako, evo da vidite. Jastuk za putovanja sa kapuljačom. Lijep pozdrav do sljedećeg videa. Jastuk sa kapuljačom za djecu. Ovako to izgleda. Unutra ima jedan jastuk. I ovo je kao navlaka i driker naprijed. Guma uvučena, prošivena,